da biste povezali svoj TV prijemnik starije generacije koji nema mogućnost prijema DVB-T2 MPEG-4 signala sa digitalnim prijemnikom Set Top Boxom, potreban vam je antenski kabel pomoću kojeg ćete dovesti signal sa antene na ulaz Set Top Boxa. Signal koji dolazi na ulaz Set Top Boxa sadrži paket signala koje je potrebno raspakovati kako bismo mogli da ih gledamo na TV prijemniku – Dalje se ti signali šalju TV prijemniku preko SCART kabla, koji se povezuje na SCART izlaz na set-top boksu i SCART ulaz na TV prijemniku. SCART, francuski standard za konektor koji posjeduje 21 pin, koristi se za povezivanje audio-video uređaja. U početku digitalizacije emitovat će se istovremeno i analogni i digitalni signali. Ukoliko budete želeli da, pored digitalnih signala, nastavite da primate signale koji se emituju analogno, potrebno je da povežete antenski izlaz RF out na set-top boksu i antenski ulaz RF in na TV prijemniku. Ukoliko i dalje želite da koristite svoj DVD uređaj, potrebno je pomoću SCART kabla povezati SCART izlaz na DVD uređaju sa SCART ulazom na set-top boxu. Prilikom povezivanja DVD uređaja, antena se ne povezuje prvo direktno na DVD uređaj, pa zatim dalje ka TV prijemniku, jer bi u tom slučaju DVD uređaj morao da ima DVB-T2 demodulator.